Lijepi pozdrav, dragi moji. Evo ovdje imam pripremljene sastojke protiv kašlja. Sad su tako gripe, sezona. Ovdje imam dva sastojka. Imam crnu rotkvu, to ćemo napraviti sa medom. A ovdje imam 4 lovorova lista oprana, svježa. I dodat ću prokuhanu vodu, 200 ml. Pokriću da odstoji 2 sata. Nakon toga možemo piti svaki sat po jednu jušnu žlicu 3 dana. Ovo ćemo skloniti. Rotku sam dobro oprala. Nije baš velika, pošto je domaća. I sad ću napraviti ovdje jedan kao poklopac. I sad ću unutra izdubiti. Moramo napraviti izdubinu da možemo med nasuti. Ovo je kao prije. Ovo je dobar lijek ko kašlje. Ovako su se nekad liječili naši stari djedovi, naše bake, nane. Evo, napravila sam dubinu. I sada ako imate neku pletičku iglu ili nešto oštro, sada ćemo napraviti, izbušiti na više mjesta. Ja sam malo prehlađena i sada ovo pripremam i za sebe. Dosta rupica napraviti. I kroz ovo će med da izlazi. Stavit ću ga na ovu šolju. I sada ću sipati med. Med imam domaći, livada. Evo, rotku sam napunila. Sada ću ga pokriti sa ovim pokrovom od rotkve i pustit ćemo ga preko noći da ovaj med kroz ovu rotkvu iscuri u šolju dole. I to ćemo piti. Pa se vidimo, preko noći mora ostojati. Evo, nakon 2 sata moj čaj je ostajao. Sad ga možemo početi piti. Po jedna velika žlica pijemo svaki sat vremena. Možemo ga piti 3 dana i onda pauzu pravimo. Dok se moj med procijedi kroz rotkvu, pa nastavljamo dalje. Evo da pogledamo šta je sa mojom rotkvom. Stojala je preko noći. Med je prošao kroz rotkvu. Sada sklonijemo. Miriše na rotkvu med. Znači kako je rijetko. Sok od rotkve i med. Sad moramo koristiti
isto protiv kašlja. Jednu kašikicu pijemo. Malo se čuje po rotkvi, a dobro je. Za zdravlje sve možemo napraviti. Eto, dragi moji, probajte ovo napraviti ako imate kašalj, ako ste prehlađeni. Hvala vam svima koji me pratite. Prijatno!